pošto je to bio period kada su gorile šume u Amazonu, Amazonija je bila pod pažarom i tražili smo kako bismo mi mogli da djelujemo da se spasi ta sjeća šuma, da se nekako spasi drveće koje se sjeće. I da ne nađemo neko rješenje koje se primjeni sada, pa ćemo vidjeti rezultate za nekih 150 godina, već nešto što možemo sada već da radimo za ekologiju. I što neću ulagati previše novca, jednostavno da regulišemo ovo što već imamo. Prvobitno smo smatrali da određeni dio računa je nebitan, jer dosta su nam rekli da ni korisnici ni uposlenici to ne čitaju, pa smo taj dio računa stavili u QR kod i račun je iznosio 10% od A4 formata. Međutim, kad smo otišli na razgovor sa toplanama, jer se toplanama dopalo naše rješenje, oni su rekli da ipak to što smo stavili u QR kod mora da bude na račun po zakonu. Ne svaki, ali većina tih podataka. I onda smo mi jedan račun redizajnirali, neke stvari uklonili, neke promijenili, tako da račun bude 1/3 A4 formata, znači 70% papira smo uštedili. Vidjeli smo koliko je zapravo prostora na računu bilo neiskorišteno i koliko se tih računa na mjesečnom, na godišnjem nivou izdaje i koliko bi se mogao smanjiti, prvenstveno na sjeća šuma, a onda kasnije troškovi budžeta na kantona Sarajeva. Ušteda kantona pri nabavci papira za jednu godinu bila 1.200.000, ako bi se naš model koristio. I uštedili bi šumu veličine fudbalskog stadiona, stabala visine 12 metara i prečnika 50 centimetara.